Serijske ubice su nas fascinirale i zgražavale kroz generacije, bilo da je reč o morbidnoj radoznalosti ili želji da se zaviri u poremećeni um. Citati ovih ljudi vremenom su zainteresovali javnost. Prenosim vam neke od najbizarnijih izjava ovih monstruma. Aileen Wuornos, neka vaše žene i vaša deca budu silovana porotnicima na suđenju koji su doneli odluku da je kriva. Aileen je jedna od najozoglašenijih serijskih ubica u istoriji SAD-a. Ubila je 7 muškaraca. Albert Fish, volim decu, ona su ukusna. Rođen 19. maja 1870. godine, Fish je bio kanibal i pedofil koji je operisao na području tadašnjeg Bruklina. Osuđen je na smrt za otmicu i ubistvo devojčice Grace Budd, dok su mu brojni drugi zločini pripisivani, ali nikada nisu dokazani. Arthur Shokros, pružala mi je oralni seks i zanela se, pa sam je zadavio. Arthur je odležao zatvorsku kaznu za ubistvo 2 dece 1945. godine. Kada je izašao, ubio je još 11 prostitutki. Imao je izuzetno nizak koeficijent inteligencije, između 86 i 92. Dennis Rader, mislim da sam opsednut demonima. Bacili su me na glavu kada sam bio mali. BTK ili veži, muči i ubij predstavlja način rada jednog od najozoglašenijih američkih serijskih ubica. Dennis Lynn Rader ubio je 10 ljudi između 1974. i 1991. godine. Bio je poznat po dopisivanju sa medijima i izazivanju policije. Carl Panzram, seo sam da razmislim o stvarima. Dok sam sedeo, mali dečak od oko 11 ili 12 godina je dolutao. Tražio je nešto i našao je. Odveo sam ga do rupe sa šljunkom oko pola kilometra dalje. Ostavio sam ga tamo, ali sam ga prvo sodomizovao i onda ubio. Njegov mozak je izlazio iz ušiju kada sam ga ostavio i nikada neće biti mrtvi. Rođen 1981. godine, Panzram je bio serijski ubica, silovatelj, lopov i provalnik. Priznao je 22 ubistva i silovanje preko 1000 mladih muškaraca. Njegov teror počeo je 1920. godine u saveznoj američkoj državi Minnesota, gde je namamljivao mlade mornare iz kafane na seks i ubijao ih. David Berkowitz, demoni su želeli moj penis. Poznati kao Semov sin, Berkowitz je terorisao New York leta 1976. godine kada je upucao 8 ljudi tvrdeći da ga je naterao na to demon koji je zaposeo psa njegovog komšije. Kasnije je tvrdio da su ubistva počinjena u sklopu organizacije satanističkog kulta. Ipak, on je ostao jedini povezan sa ubistvima u New Yorku. Edmund Kemper, čak i kada je bila mrtva, zvocala je i dalje. Nisam mogao da je nateram da umukne. Kemper je imao 130 kg na visinu od 205 cm i osuđeni je serijski ubica i nekrofil. Karijeru je počeo sa 15 godina kada je ubio babu i dedu. Zatvoren je u psihijatrijskoj bolnici gdje je bio godinama, a po izlasku je ubio i raskomadao 6 autostoperki, onda svoju majku, onda i njenu prijateljicu. Predao se policiji 2 dana nakon posljednjeg ubistva. Zodijak, ako plave zloće žele da me uhvate, onda bolje da dignu zadnjice i urade nešto. Zodijak je serijski ubica koji je bukvalno harao Kalifornijom kasnih 60-ih i tokom 70-ih godina. Također jedan od poremećenih umova koji su pisali novinama i policiji. Zodijaku se pripisuje 37 ubistava. Slučaj ostaje otvoren od 69. godine pa do danas. Theodor Robert Bundy, ponekad se osjećam kao vampir. Bundy je bio serijski ubica, silovatelj i nekrofil koji je priznao 30 ubistava tokom 70-ih godina. Zahvaljujući prijatnom izgledu i značajnom šarmu, ovom psihopati nije bilo teško da namami žene u svoje auto. Sve njegove žrtve su ličile na jednu njegovu bivšu devojku, niske, lepe, plave ili svetlo smeđe sa razdeljkom na sredini glave. Uhapšen je i osuđen na Floridi. John Wayne Gacy, mogu samo da me optuže da sam vodio pogrebni dom bez dozvole. Reči ovog bivšeg klovna koji je nastupao na dečjim zabavama zvuče još jezivije kada se zna da je osuđen za 33 ubistva i osuđen na smrt. Gacy je zakopao 26 svojih žrtava u temelj sopstvene kuće. Pogubljen je 1994. godine, a o klovnu ubici snimljeno je više filmova. Inspiraciju je između ostalih našao i Stephen King za svoj roman To. Snimljena su čak 3 filma po istinitom događaju.